Ok, s obzirom da sam morao iseliti printer iz dječje sobe, odlučio sam da napravim kućište od IKEA Lack stolića. Dvije stranice su stavljene neprozirne, ove dvije su stavljene prozirne, tako da se može vidjeti što printer radi. Ova ima čak isprintane šarke, cijeli stol je dimenzije 55 vanjske, znači od ovog dijela do ovog je ukupno 45, tako da je stol dignut s ovim nogicama koje ujedno drže i ove bočne stranice. Znači cijeli stol je dignut na ukupnu visinu od 55. Vrata su napravljena od 4 mm pleksi stakla. Dodatno je ugrađen ventilator i LED svjetla. Također i na printeru su LED lampice i sve to je spojeno na Raspberry. Tu je sa strane napravljen odušak za ventilator i ovdje naravno napajanje od ledica i ventilatora koje možemo isključiti po želji. Ovo je sad privremeno, naravno tu je isto isprintani dio za vodilicu za filament. Stavljen je i mjerač temperature, to je čisto da znam kolika je temperatura, znači sa uključenim ventilatorom ide negdje do 33 stupnja, kad je isključen penje se na 41. Sve je montirano na nosač, tako da u stvari stol nema nikakvih vibracija.